Zašto mislite da gospodin Ivo Josipović ovdje ne zaslužuje novi mandat? Gospodin Josipović ne zaslužuje novi mandat zato što 5 godina nije učinio apsolutno ništa. 5 godina je šutio i u doba njegove vlasti zapravo to je 5 godina najgorih u povijesti Hrvatske. Kad je riječ o hrvatskom gospodarstvu, o siromaštvu, o broju blokiranih osoba i deložiranih osoba najveće u njegovom mandatu, on je pokazao da ove ustavne ovlasti koje je imao nije koristio, nije znao ili nije želio koristiti. Prema tome, ne znam temeljem čega traži novi mandat, kada do sada nije pokazao da je učinio apsolutno ništa. Tvrdim da nam treba osoba koja ima hrabrost, koja ima viziju, koja ima odlučnost, koja ima program. Pročitala sam vrlo detaljno program gospodina Ive Josipovića i u njemu ne vidim jednostavno izlaz iz sadašnje krize. Ustavne promjene ne mogu otvoriti nova radna mjesta, ne mogu zaposliti ljude, ne mogu riješiti pitanje siromaštva. Za to su nam potrebne duboke, korijenite promjene, porast gospodarstva, socijalna stabilnost i sve ostalo što ja predlažem.